pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Mercedes E-klase, 220 dizel, snage 143 kW. Vozilo je prešlo 35.000 km, u ok stanju, ima par sitnih oštećenja, primjerice na stražnju braniku ovako nešto, ima tu nešto sitno i ovdje ovako. Primjerice na aluminijskoj felgi tu i na prednjoj felgi s desne strane. Vozilo dolazi u AMG line opremi. Stražnje LED, znači tu su nam stražnja LED svjetla, stražnji parkirni senzori i ovdje nam izlazi stražnja parkirna kamera. Stražnja su tonirana stakla. Tu su nam aluminijske felge od AMG-a, a sa prednje strane imamo prednja LED svjetla i prednje parkirne senzore. Na prednjoj šajbi imamo kameru za praćenje prometa koja nam prepoznaje prometne znakove i imamo line assist. Stražnja klupa, u sredini imamo Alcantara verziju, a ovdje sa strane nam je koža. Ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i tu kad podignemo ovo još imamo neki dodatni prostor. G-Pack, klasični kod E-klase, nije se ništa mijenjalo. Još je djeljiva stražnja klupa pa se dobiješ dodatni prostor. S prednje strane još bih napomenuo da imamo na retrovizorima i ovaj nadzor mrtvog kuta, tako da to je isto u opremi. A sa prednje strane imamo sjedišta koji se stražnje strane, znači maksimalno čuvana, elektronski podesiva, a na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje i sklapanje retrovizora. Na vozačevim, suvozačevim vratima imamo gumb za paljenje, znači grijanje sjedala elektronski. Vozilo ćemo sad i upaliti. Evo, ispred nas je navigacijski sustav, automatski klima uređaj. Ovdje imamo šiftere F1, šaltanje brzina. Ovdje podešavamo adaptivni tempomat, tako da auto je stvarno uredan. Dolazi u odličnoj opremi, ovdje nam je dolje USB-C utor jedan, prelijepi Mercedesov keyless ključ i ovdje imamo miš, znači za podešavanje na zaslonu. Tako da auto stvarno uredan i uredno se ponaša na cesti. Tu nam je kilometraža isprike, rekao sam 35, zapravo 91 tisuća kilometara. Tako da auto će biti stvarno, auto je stvarno uredan i bit će dostupan danas na Neostar stranici. Provjerili smo ga sa dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. Provjerili smo ga i sa lakom, sve do nekakve 150 do 200 mikrone tvornički lak, tako da auto će biti dostupan danas na Neostar stranici. Za njega tražite probnu vožnju, mogućnost kupnje putem leasinga i napomenuo bih da je vozilo kupljeno u Emil Frey autocentru i održavano tamo.